ArcelorMittal Prijedor donio je odluku o smanjenju proizvodnje željezne rude sa 1,5 milijuna na 1 milijun tona godišnje, kako navode, da bi se zaštitio što veći broj zaposlenih u narednom periodu. Smanjenjem proizvodnje na 1 milijun tona godišnje procjenjuje se da će efektivni vijek rudnika Omarska biti produžen za period od 10 godina. Bez ovih mjera, kažu, rudnik bi morao da se zatvori do kraja 2025. godine. Duboko žalimo što će ove suštinske mjere neizbježno dovesti do gubitka 300 zaposlenih, to je znatan procenat od oko 800 zaposlenih u Prijedoru, ali smo bili prisiljeni da donesemo ovu tešku odluku zbog nesigurnosti postojanja budućnosti rudarstva u Prijedoru. Dodaju da će ArcelorMittal Zenica kao jedini kupac ArcelorMittala Prijedor smanjiti svoju potrošnju željezne rude iz Omarske i umjesto toga uvoziti dodatnu količinu željezne rude od dobavljača van Bosne i Hercegovine. Kompanija najavljuje da će blisko sarađivati sa predstavnicima sindikata i pružiti svu pomoć ugroženim radnicima. Sindikat zabrinut i zatečen. Ako ova odluka zaživi u ovakvom obliku kako napisano, ovo je veliki sunovrat za privredu, opštinu i radnje. Upozoravali smo i apelovali, ali se svi oglušavalo tu. Šta i kako će konkretna reakcija biti strane radnika i sindikata, znaćemo u skorije vrijeme. Očekuje se da će novi plan biti u primjeni počev od 1. septembra ove godine. Kompanija ArcelorMittal prijavila se za učešće u kupovini državnog kapitala u rudnicima željezne rude Ljubija posredstvom Banja Lučke berze, ali je Investiciono-razvojna banka Republike Srpske odbila njenu dokumentaciju. Kopovima na kojima se sada eksploatiše ruda ograničen je vijek trajanja, a ruda iz Ljubije je takvog kvaliteta da se mora miješati sa onom iz Omarske kako bi se zadovoljile potrebe Zeničke željezare. Zorica Lolić, BHT1, Banja Luka.